Pred vama se nalazi još jedna lekcija iz hrvatskog jezika, a radi se o lekciji naslova Dodir umjetnosti. Područje kojim ćemo se danas baviti je književnost i nakon ove lekcije moći ćete objasniti što je književnost i zašto za književnost kažemo da je umjetnost, te što znači uopće taj pojam umjetnosti. Da bismo to učinili, za početak se moramo vratiti daleko u prošlost, čak 13.000 godina unatrag i to ne idemo ni manje ni više nego u Južnu Ameriku, odnosno u Argentinu, i pred vama se nalazi dio poznate špilje ruku. O čemu se radi? Pa na slici su otisci ruku na zidu špilje u Argentini. Dakle, Argentina se nalazi u Južnoj Americi i oni su nastali prije više od 9000 godina. Ako bismo se našalili, možemo reći da su to prvi selfiji na svijetu koji su rađeni sprejem. Nije to tada bio taj klasični sprej kao što ga danas poznajemo. Ono što možemo primijetiti je da se na slici nalaze uglavnom otisci lijeve ruke. Dakle, lijeva ruka je bila priljubljena na zid špilje, a desna je držala cjevčicu napunjenu bojom. Puhanjem u cjevčicu isprskavala se boja koja je prekrila ruku i stijenu oko nje. Kada su maknuli ruku, na zidu špilje ostao je njezin otisak. Dakle, možemo reći da dogodilo se tada nekakvo otkriće, dakle ljudi su otkrili da špricanje boje ostavlja otisak i u njima se odmah pojavila potreba ostavljanja nekakvoga traga. Pa osim otisaka ruku, na zidovima špilje ruku nalaze se i slike ljudi, slike lovaca, lovačkoga oružja, različite tehnike kojima se obrađivala zemlja, nalaze se slike životinja kao i slike nekakvih apstraktnih oblika. Špilja ruku je zapisana i u UNESCO popis svjetske baštine jer ona svjedoči o tome da su ljudi od davnina posjedovali tu nekakvu potrebu za izražavanjem i stvaranjem. Te slike prikazuju običaje lovaca, različite lovačke tehnike i kao što smo rekli, prve selfije koji su nastali prije mnogo godina. Osim špilje ruku, značajna je i špilja zaboravljenih snova. Ona je otkrivena 1994. godine u Južnoj Francuskoj, a na zidovima možete vidjeti prava umjetnička djela. Znači na zidovima možete, odnosno na stijenama špilje, možete vidjeti medvjede, lavove, konje, bizone i za ovu špilju se kaže da ona svjedoči prapovijesnom slikarstvu prije gotovo 30.000 godina. Što to djeco znači? Pa to znači da su ljudi od davnina imali potrebu za stvaranjem i upravo iz tog razloga se naša današnja lekcija zove Dodir umjetnosti. Dakle, krećemo od prvog traga kojeg su ljudi ostavili na stijenama špilje pa do današnjih dana kada postoji veliki broj različitih umjetnosti. No nama je još uvijek nejasan tu taj pojam umjetnosti. Umjetnost je djeco način na koji umjetnik prikazuje svijet oko sebe. Dakle, umjetnik može na različite načine gledati ono što ga okružuje. Primjerice, jedna od umjetnosti je film. Jednu temu osoba koja stvara film prikazat će filmom. Umjetnost je i drama. Na daskama koje život znače, dakle u kazalištu, prikazuju se različite kazališne predstave. Umjetnost je i glazba, svatko od vas sluša nekakve pjesme ili skladbe, dakle i glazba je umjetnost. Slikarstvo, slikarske različite tehnike, različita umjetnička djela, slike u muzejima, dakle to je također umjetnost. Kiparstvo, svi ste barem jednom vidjeli neku skulpturu ili kip. Primjerice, u bajci Oskara Wilda Sretni Kraljević. Sretni Kraljević je kip. Kip je djelo umjetničko nastalo kiparstvom. Zatim arhitektura, sve važnije nekakve građevine, recimo Eiffelov toranj, kip slobode, oni su nastali rukama arhitekata. Dakle, arhitekti su smislili projekt kako će to izgledati. Arhitektura je umjetnost. Potom ples, različiti plesni pokreti, vrste plesova, to je također umjetnost jednako kao i strip. Strip je kombinacija slike i teksta i to je također umjetnost. Se radi o ljudskoj stvaralačkoj djelatnosti. Čovjek stvara na različite načine, ovisno o umjetnosti kojom se bavi. Pred vama se sada nalazi što? Nalazi se knjiga. I tu se nalazi pas, djevojčica, balon,
ptice, naliv pero i šalica. Dakle, ova slika simbolizira književnost. Zbog čega? Čitamo knjige i knjige nas zapravo vode u razne svjetove. One razvijaju našu maštu. Mi zamišljamo te likove, kako su oni izgledali, što oni rade, kuda putuju. Književnost je zapravo čarobna i ona nas može mnogo toga i naučiti. Književnost je umjetnost i svaki književnik koji stvara, on stvara umjetničko djelo. Svaki književni tekst koji se nalazi u vašim čitankama ili književno djelo koje ste pročitali nije ništa drugo nego umjetničko djelo. Književnost kažemo da je umjetnost riječi. Zašto je književnost umjetnost riječi? Pa što drugo koristi književnik nego riječi kako bi stvorio književno djelo. On niti ne slika, niti ne pjeva, niti ne snima filmove, on piše riječi i na taj način čitatelju nastoji dočarati ono što je on htio napisati, ono što je on htio izraziti. Književnost stvaraju književnici. Ali da bi književna djela opstala, da bi književnost imala smisla, moraju postojati i čitatelji. Dakle, književnik stvara književna djela, a književna djela čitaju čitatelji. Književnost se razvijala s vremenom i po načinu nastanka književnost ponajprije dijelimo na narodnu ili usmenu književnost, od tuda je zapravo sve i krenulo. Dakle, književnost je nastajala u narodu. Ljudi u početku niti su pisali, niti su tiskali književna djela, već su se okupljali tijekom nekakvih blagdana, postojali su različiti narodni običaji, tijekom kojih se usmenom predajom se prenosila književnost s koljena na koljeno. Dakle, iz generacije i generacije su se pjesme pjevale, priče su se pričale, prepričavale i na taj način su ostale zapamćene. Ali osim narodne, odnosno usmene književnosti, postoji umjetnička književnost. Umjetnička književnost nastaje onoga trena kada se javljaju književnici koji su počeli pisati i zapisivati i ona do čitatelja dolazi pisanim putem. Dakle, književnost je vrlo opširna, ona se dijeli na narodnu, odnosno usmenu književnost od koje je sve krenulo, te ono s čime se mi bavimo na svojemu predmetu jest i narodna književnost, naravno, ali i umjetnička književnost, odnosno književnost koju stvara pojedinac ili književnik. I za kraj nije nam preostalo ništa drugo nego ponoviti što je književnost. Književnost je umjetnost riječi. Zašto je to umjetnost? To je umjetnost zbog toga što se radi o ljudskoj stvaralačkoj djelatnosti, o pogledu na svijet, a umjetnost riječi zbog toga što književnici koriste riječi da bi stvorili književna djela. Ključni pojmovi ove naše lekcije su književnost, umjetnost, narodna književnost, umjetnička književnost i književnik. I ovime smo došli do kraja današnje lekcije. Do sljedećega puta. Uživajte u učenju i doviđenja.